su glasali i za Zorana i za mene, to je najvažnije. Da smo pokazali da smo jedna od najjačih hrvatskih političkih stranaka i da vas SDP, i bez SDP-a u Hrvatskoj nema pozitivnih promjena. Bio sam vrlo jasan i rekao sam da želim da SDP bude prva, a ne druga politička stranka u Hrvatskoj. Isto tako, pažljivo sam slušao primjedbe i komentare naših članica i članova, nevezano za kog su glasali, još jednom naglašavam, nevezano za kog su glasali. SDP će se naravno prilagođavati vremenu i prostoru u kojem živimo i SDP će i dalje biti pobjednička stranka.